Stiže Nova godina je pjesma za djecu autorke Marine Nine Rmuš, inače i koreografkinje plesnog kluba Duga, koja je obradovala mališane pred praznike. A i nas odrasla autorka jutra sa nama. Nina, dobro jutro i dobrodošli. Pjesmu pod nazivom Stiže Nova godina izvodi sa svojim sestrom Mirom. U snimanju je učestvovalo preko 70 mališana iz plesnog kluba iz Berana i Bijelog polja. Marina je danas naša gošća. Dobrodošli u 60 minuta. Dobrodošli u Pčelicu. Hvala vam puno na pozivu. Zaista je divno biti ovdje danas sa vama. Vas dvije ste prave pčelice. Mi ćemo upravo razgovarati sa Ninom. Nina, dobar dan. Dobar dan i vama i gledalcima televizije Nikšić. Da, evo Ana je pomenula tu pjesmu koja na neki način dočarava novogodišnju euforiju, pa recite nam odakle ideje u stvari za pjesmu, od koga je potekla? Ovo je svakako jedna topla, praznična, novogodišnja, dječja, možemo da kažemo, pjesmu, iako izvodite zajedno sa djecom i sa jednim dječjim horom. Poruka ove pjesme Stiže Nova godina je da eto, svi onako budemo radosni i veseli za ove praznike. Na snimanju je bilo sjajno. Same pripreme su bile dinamične. To je zaista iziskivalo puno truda i sa naše strane i sa strane roditelja. Pjesma Stiže Nova godina je nastala prije mjesec dana. To je bio moment inspiracije, kako to obično biva, potpuno spontano. I već smo krenuli sa pripremama i snimanjem pjesme i snimanjem spota, tako da eto, za neki mjesec dana zapravo imamo finalni rezultat, a to je spot za pjesmu Stiže Nova godina. Snova već su tu ispred jelke, čekamo novu godinu. Aranžman je uradio Stefan Komatina iz Beograda. Pjesmu izvodimo moja sestra Mira Barjektarović i ja i bila je ideja da nas dvije zajedno otpjevamo ovu pjesmu budući da godinama radimo sa djecom u našem plesnom klubu, obiju uživamo u tome. Bi je značajan ovaj proces budući da ste pjesmu otpjevali sa sestrom. Jeste. Je li to prvi put? Jeste prvi put, tako je, naša prva saradnja. Mi smo kao male uvijek voljale da plešemo i da pjevamo i nekako je neki način smo ovom pjesmom ostvarile taj naš san iz djetinjstva. Dvije najmlađe grupe, zapravo dvije najmlađe grupe u Beranama kao plesna instruktorka i već kad pominjem mališane moram pomenuti i Jelenu Babović, našu plesnu instruktorku u Bijelom polju koja nam je velika podrška kao član porodice. Imali smo u Beranama na dvije lokacije. U pitanju je Vikendica Sunce i Ivana Pantović koja je vlasnica Vikendice je to predivno izdekorisala, a druga lokacija je, to mogu reći, neki način porodična kuća i to je bilo lako i dočarati toplinu kojom taj prostor odiše. I to je naš tim, Dugin tim, izdekorisao. Također čujete i predivne dječije glasove koji su onako dali tine ovoj pjesmi. Naš mali kor koji čine Depina Dakić, Sara Boričić, Jana Maliđan i Mara Vukilić su doprinijele da pjesma zvuči čarobno. To je za mene bilo jedno predivno iskustvo i nadam se da će me Nina opet zvati. Ja sam sa Ninom sarađivala već malo duže vreme. Ovo mi je već drugi put da me zvala da budem deo njenog plana, programa. Ona je jako dobra učiteljica i jednostavno jako volim da sarađujem sa njom. Najviše mi se svidjelo što je tamo bilo puno ljudi novih koji sam upoznala i to je bilo božanstveno. Ono što mi je važno je da oni, eto, gledajući Miru i mene, da im pošaljemo poruku da i oni mogu i da je samo važan rad i trud i upornost, usmjerenost na cilj. Hvala roditeljima koji su podržali našu ideju i trebalo je i strpljenja i razumijevanja. Projekti zaista zahtijevaju
puno truda oko same organizacije, a oni su to lijepo ispratili zajedno sa nama. Baš radi i za djecu, jer oni su naša budućnost i treba definitivno ulagati u njih i njima darivati i usađivati zapravo pravi sistem vrijednosti. I na izvojenom vremenu za našu emisiju. Želimo vam još puno uspjeha, divnih koreografija, pjesama i spotova. Želim svim gledalcima Gradske televizije da poželim sreću novu godinu i da uz pjesmu Stiže nova godina zakorače u bezbrižnu novu godinu. Isto tako da se raduju svakom danu, jer zaista treba naći razloga za to.